Do raskida ugovora između tvrtke Borac i Hidrobel nikad nije došlo. Bio je jedan dopis koji je došao na, na dopis tvrtke Kombel, koja je bila prednik, znači tvrtke Hidrobel, da raskida s nama ugovor. Mi smo pravno potražili savjet i u Hrvatskim vodama i od naših pravnika, gdje nam je dato tumačenje da tvrtka prednik je prenijela svoja prava na tvrtku Hidrobel. I tvrtka Hidrobel je s nama poslovala 6 mjeseci po tim ugovorima i ti ugovori su važeći. To je jedna stvar. Druga stvar, zakonodavac je predvidio da dva isporučitelja, znači vodnih usluga, koja su vezana na jedan sustav, ne mogu raskinuti ugovor. Ugovor se može se napraviti aneks ugovora o novoj cijeni ugovora. Znači mi ne možemo raskinuti ugovor jer mi nemamo odakle dobiti novu cijenu, vodu. Znači nije to doći u trgovinu, uzeti ovdje mi je skuplje, tamo jeftinije, pa odem tamo gdje je jeftinije. Imate članak 208 Zakona o vodama koji je definirao odnose između dva trgovačka društva, odnosno dvije tvrtke koje se bave vodoopskrbom i odvodnjom. Kako se utvrđuje cijena vode? Znači cijena vode se utvrđuje dogovorno, ukoliko se ne može postići dogovor, ide se sudskim putem. Znači sud će odrediti vještake koji su stručne osobe, hoće to biti sa tehničke strane ili financijske strane, to će sud odrediti i odredit će se cijena vode. U međuvremenu Vijeće za vodne usluge treba odrediti cijenu koja će se primjenjivati do sudske odluke. Znači ne smije se desiti da se desi ova situacija da jedan isporučitelj prekini dostavu vode drugom isporučitelju. To je nemoguće. To je i sud rekao sa svojim izlikama, znači sa odlukom jednom, sa odlukom drugom koja je dala zabranu, znači tvrtki Hidrobel, da ne smije spriječiti isporučivanje vode, dok god se ne riješi to sudskim putem. Mi smo dva pravna subjekta. Znači, mi moramo sve rješavati, znači, na zakonom predviđen način. Da, ali dok se vi ne dogovorite, im spašaju građani, mislim. Evo, baš sam to mislio reći. Građani ne smiju spašati. Mi smo dva subjekta koja se moramo dogovoriti. Ja pozivam da stvarno sjednemo i da se dogovorimo. Ako se ne možemo, mi dogovoriti. Znači, zakon je predvidio i tu varijantu. Znači, ako se ne mogu dva isporučitelja dogovoriti, neka se ide na sud i neka sud odredi novu cijenu vode. Koja god bude cijena vode, mi ćemo ju morati prihvatiti. Hoće to biti manja cijena ili veća cijena, mi ćemo ju morati prihvatiti. Mi nismo dobili tehničke podatke